Kako ste vi, Tereza, kao viši fizioterapeut uopće došli do Atlas Profilaksa? Ovako, kao viši fizioterapeut sve što sam znala o Atlasu je znači anatomski. Funkciju Atlasa, gdje se nalazi i u principu to je bilo to. Znači prvi vratni kralježak, spoj glave i vrata, spoj Atlasa i drugog vratnog kralježka, znači koji omogućuje pokret glave lijevo-desno. To je sve što sam znala, ali nisam znala da može biti uzrok velikim tegobama, prvenstveno mojim tegobama koje sam ja imala osobno. Tegobe su znači krenule pola godine nakon trzajne ozljede, kao jake učestale glavobolje prvo, nakon toga vrtoglavice koje su bile katastrofa svaki dan, nestabilnost, zamaglice u očima, zaglušenošću u ušima, čak i aritmije srca. Otišla sam na bolničko liječenje u Vinogradsku da napravim normalno sve pretrage. Hvala Bogu, sve je bilo u redu, ali moje tegobe i dalje nisu prestajale. Otišla sam i na fizikalne, sve to je bilo nešto bolje, lakše, ali i dalje je sve to trajalo. Na kraju, nakon 5 godina borbe sa svim tim, otišla sam do svoje liječnice opće prakse u studentsku polikliniku koja je znala za sve moje probleme i ona mi je na kraju predložila namještanje Atlasa po Atlas Profilaks metodi. Ja sam stala, nisam uopće znala što znači sve ovo što sam znala o Atlasu. Nije mi to nekako bilo. Na kraju sam to sve pogledala, vidjela da ima sve smisla, došla sam tu, namjestila sam Atlas, neke tegobe kao što su vrtoglavice, mene bilo najbitnije, su prestale odmah, postepeno kroz mjesec dana, 2, 3, osjećala sam se sve bolje i bolje, glavobolje su iščeznule i sad sam stvarno napokon zdrava mlada osoba.